Na glavnom gradskom šetalištu danas izuzetno lijep prizor. Mnogobrojni građani su došli da vide najveći svirajući klavir koji je jučer premijerno predstavljen u našem gradu. Za građane Mostara to je svakako lijepa novost, a neki su se čak oprobali i u sviranju. Praznični duh primjetan je ne samo na šetalištu, itekako ga primjećuju i naši građani. A po vašem mišljenju, osjetili se ovaj praznični, božićni, novogodišnji duh u Mostaru, s obzirom evo da smo dobili najveći svirajući klavir i božićne drvce? Pa šta ja znam, osjeti se, to je možda do ljudi. Neko osjeti, neko nije, a ja na primjer osjetim. Fino je što ove godine, za razliku od proteklih godina, ima mnogo ovih projekata i događaja vezanih za Božić. Mislim da je baš Mostar u ovo vrijeme oživio i da se baš osjeti taj duh Božića. I super je što je Mostar toliko privilegiran da je dobio ovaj najveći klavir na svijetu. Pa osjeti se na neki način, mislim, svi ti praznici se osjete. Mada nije kako bi trebalo. Moja čerka je baš bila u Zagrebu, kaže, tamo baš se i osjeti i sve je drugačije, čistije. Više okićeno, više naroda iziđe, ili da gleda, ili da kupuje, ili takve stvari. Obzirom na prijašnje godine osjeti se promjena svakako, da. Pozitivno u svakom slučaju. Nešto dobro da se događa. Badnjak ili Badni dan je naziv za dan prije Božića, kada se slavi rođenje Isusa Krista. Na Badnjak se uređuje kuća, kiti se božićno drvce i peku kolači. Naziv je taj dan prije Božića dobio najvjerovatnije od riječi bdjeti, biti budan. Vrhunac toga bdjenja je proslava ponoćke. Centralna ponoćka u Mostaru će se održati u katedrali Majke Marije, a svečano slavlje će biti održano i u crkvi Svetog Petra i Pavla, kao i u svim župnim crkvama na području našeg grada. Važno je napomenuti da su ponoćke za mališane održane tokom dana i večeri. Badnja večer bogata je običajima. Prije naravno, kako je to bio običaj po selima za badnjak, bi se unosio badnjak obitelj. Bi obitelj bila tu večer posebno na okupu. Naravno, svako mjesto ima svoje posebne običaje. U gradskim sredinama je to malo teže. Ono što je definitivno najvažnije je misa polnoćka, to je nekakav temeljni običaj da velika većina puka naroda Božijeg ostane budan do ponoći i ide na svetu misu. Frava Mostar će večeras u 19 sati i 30 minuta na rondovu prirediti i žive jaslice. Jaslice prikazuju svetu porodicu, pa se njima želi ukazati na važnost porodice, pogotovo u ovom vremenu kada se njene vrijednosti gube. Mladi Frame na ovaj način također žele približiti božićni duh građanima Mostara, jer Božić je prije svega porodični praznik. Frama Mostar pokušava svake godine približiti našim građanima taj adventski duh. Evo, unazad par godina, znači, organiziramo žive jaslice u svojevrsnom centru grada na rondovu. Znači, prije smo to radili ispred naše župe, ispred Franjevačkog samostana, znači, ispred crkve, a sada, evo, kažem, unazad par godina to radimo na rondovu i pokušavamo se prvenstveno djeci, a zatim i odraslima kojima će to ostati neki prizor urezan u pamćenje, znači, otvoriti i pokazati im da još uvijek ima toga duha i tog zajedništva koji vlada u ovome gradu. Ubacio sam se tu kako bi pomogao i svojim doprinosom uljepšao još te žive jaslice i upunio ovo blagdansko vrijeme koliko mognem, tako da i pomoći napilati drva da se griju ljudi kojima treba. Učešće mi prestao jako mnogo, pošto eto, drago mi da su od svih ljudi na Frami koji nas ima jako mnogo meni izabrali, našli meni toga, kao da kažemo, glumca. Puno mi znači, naravno, što ću na taj način proslaviti i dočekati božićno i rođenje Isusa Krista. Pripreme za Božić donijele su posebnu radost i u Međugorju. Za taj ugođaj na platou ispred Međugorske crkve izgrađena je replika gradića Betlehema u kojem dominira štalica. Ona simbolizira mjesto u kojem se rodio Isus. Repliku Betlehema već tradicionalno grade liječeni ovisnici, odnosno članovi zajednice Čenakolo. Trud i rad, znači sve mi smo štićenici zajednice Čenakolo, jedne molitvene zajednice tu u Međugorju, međunarodne sa sjedištem u Italiji. Tako da smo mi sami sve ovo napravili od štalice, ređije, hrama, ograde i tako dalje. Znači sve smo mi napravili uz naš trud i rad. Razgovarali smo i sa hodočasnicima koje smo zatekli u Međugorju. Lijepo, svake godine kad dolazimo ovdje se ustavimo, pogledamo, vidimo,
svake godine imaju različito, tako da je lijepo. Pa ovo sam vidio na televiziji, upravo smo zato došli. Malo da obiđemo, da pogledamo i tako. Vrlo je lijepo. Prelijepo utječe i ništa ljepše do sad nisam vidio. U našem gradu, za razliku od proteklih godina, ovaj put mnogo praznične čarolije, što i dolikuje ovom najradosnijem katoličkom prazniku. Svim katoličkim vjernicima želimo sretnju Badnju večer i sretan Božić.